Dobar dan, dobrodošli na još jednu konferenciju za medije stranke Fokus. Današnja tema nam je dakle objavljeni podatak za BDP i naravno povezano sa proračunom o kojem je glasanje uskoro na dnevnom redu. Krenut ćemo naravno prvo od BDP-a. Kao i uvijek kod statistike, reklo bi se vrag je u detaljima. Ono što se skriva iza brojke rasta BDP-a je zapravo jedan vrlo negativan statistički podatak o padu izvoza. Dakle, osim što izvoz pada po vrlo visokom postotku, unutar te strukture je posebno bitno naglasiti dramatičan pad robnog izvoza za petinu, zapravo za više od petine. Dakle, takvu situaciju već stvarno dugo nismo imali. Ali ono što je također zabrinjavajuće je da nam čak i izvoz usluga pada u navodno rekordnom tromjesečju što se tiče turističke sezone. Dakle, ti podaci su malo kontradiktorni sami po sebi. Ono što je također zanimljivo iščitati iz izvješća DZS o kretanju BDP-a je kretanje bruto investicija u fiksni kapital. Naime, vidimo da za treće tromjesečje tu stoji stopa rasta od 6,1%. Ja bih podsjetio da je prošle godine za isto tromjesečje stajala stopa rasta od 8% za tu istu kategoriju, a ove godine su stigli revidirani podaci po kojima se vidjelo da je ta ista kategorija zapravo u tom tromjesečju bilježila pad od 0,8%. Dakle, prvo su prikazali rast od 8%, da bi u revidiranom izvješću bio pad od 0,8%. Ali to se isto ponovilo u četvrtom tromjesečju prošle godine, kada su na toj istoj kategoriji prikazali rast od 9,6%, a sada kad su došli revidirani podaci imamo pad od 1,7%. Dakle, govorimo na jednoj od bitnih kategorija BDP-a, dakle bruto investicije u fiksni kapital, zapravo da je Državni zavod za statistiku krajem prošle godine promašivo za zapravo dvoznamenkaste postotke. A mi bi sada trebali imati povjerenja, dakle, u ovogodišnje brojke. Pa se postavlja pitanje, s obzirom da je predizborno vrijeme, da li stvarno možemo vjerovati u ovu stopu rasta BDP-a. Također, stopu rasta BDP-a treba usporediti sa stopom rasta rashoda državnog proračuna. Dakle, planirana stopa rasta rashoda državnog proračuna za iduću godinu je 4 puta veća od rasta BDP-a. Mene zanima koja država to može financijski dugoročno podnijeti. Dakle, to je još jedna velika naznaka da nam dolaze izbori, da na tim izborima se glasovi trebaju kupiti. Kao što smo već govorili, imamo rekordne stope rasta rashoda za zaposlene u samo 2 godine za 70%, transferi kućanstvima u samo 2 godine za 50% i to se dakle onda očituje u ovakvoj strukturi državnog proračuna, ali isto tako vidimo da i podaci koje dobivamo o BDP-u ćemo zapravo tek iduće godine znati pravu istinu da li se njima može vjerovati ili ne. A kada govorimo o velikom padu izvoza, podsjetio bih da smo imali i također još jednu vladu HDZ-a, tamo u 2000-tima, premijer je bio Ivo Sanader, kada je također lošije gospodarska kretanja su kretala sa velikim padom izvoza, tada nas isto uvjeravalo da je sve u redu. Ja bih podsjetio da za iduću godinu se planira velik rast zaduženja, da padaju prihodi, zapravo planiranje pad prihoda od EU fondova, dakle zapravo ekonomska slika postaje sve lošija i lošija i možda se u tome krije zapravo dio politike HDZ-a da izdašnim rashodima za zaposlene i transferima kućanstvima zapravo zamaskira tu svoju lošiju gospodarsku situaciju i zapravo pred izborima.